I pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako da skinete sliku ili video sa Instagrama. Naime, to bi sve bilo dobro, na primjer, da idemo ovdje ili otvorimo sliku, desni klik, spremni kao, ali nama se ovdje sprema samo link. Tako da ćemo ići na sliku, kopirat ćemo link slike, ići ćemo na stranicu Downloadgram i ovdje ćemo zalijepiti link slike, stisnuti download image i ovdje će se slika skinuti. I to je u suštini to. Jedino htio bih vam se zahvaliti na 6000 pregleda na prijašnjem klipu o Instagramu i naravno 60 lajkova, tako da ukoliko još niste, pogledajte taj klip i hvala vam svima, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao!